Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme dođe Isus u Nazaret, gdje bijaše othranjen. Uđe po svom običaju na dan subotni u sinagogu, te ustane čitati. Pružiše mu knjigu proroka Izaije. On razvije knjigu i nađe mjesto gdje stoji napisano: Duh Gospodnji na meni je jer me pomaza. On me posla blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti potlačene, proglasiti godinu milosti Gospodnje. Tada savi knjigu, vrati je poslužitelju i sjede. Oči sviju u sinagogi bijahu uprte u njega. On im progovori: Danas se ispunilo ovo pismo što vam još odzvanja u ušima. I svi su mu povlađivali i divili se milini riječi koje su tekle iz njegovih usta. Govorahu, nije li ovo sin Josipov? A on im reče: Zacijelo ćete mi reći onu prispodobu, liječniče, izliječi sam sebe. Što smo čuli da se dogodilo u Kafarnaumu, učini i ovdje u svom zavičaju. I nastavi: Zaista kažem vam, nijedan prorok nije dobrodošao u svom zavičaju. Uistinu, kažem vam, mnogo bijaše udovica u Izraelu u dane Iline, kad se na 3 godine i 6 mjeseci zatvori nebo, pa zavlada velika glad po svoj zemlji. I nik jednoj od njih nije bio poslan Ilija, dolik ženi udovici u Sarfati Sidonskoj. I mnogo bijaše gubavaca u Izraelu za proroka Elizea, i nijedan se od njih ne očisti, doli Naman Sirac. Čuvši to, svi se u sinagogi napune gnjeva, ustanu, izbace ga iz grada i odvedu na rub brijega na kojim je sagrađen njihov grad da ga strmoglave. No on prođe između njih i ode. Draga braćo i sestre, danas susrećemo našega Gospodina na početku njegova javnog djelovanja. Subota je dan Gospodnji, on je u sinagogi, razvio je svitak iz knjige proroka Izaije i pročitao je riječi koje govore otprilike ovako: Duh Gospodnji na meni je jer me pomaza, on me pozva blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid vratiti slijepima i proglasiti godinu milosti Gospodnje. I onda kaže: Danas se ispunilo ovo pismo koje vam još ozvanja ušima. Pa evo, svi smo mi negdje siromašni, potrebni Božje dobrote i Božje snage, svi smo mi negdje sapeti, zarobljeni zlom na ovaj ili onaj način, svi smo često puta slijepi. Isus je taj koji nas obogaćuje, on je taj koji nas oslobađa, on je taj koji prosvjetljuje naše oči, jer on je svjetlo istinsko koje raspršuje sve tmine i prosvjetljuje svakog čovjeka. I ova Isusova riječ, danas se ispunilo ovo pismo, danas i u svakom trenutku mi možemo doći Isusu gdje god bili i gdje god se nalazili. I upravo taj danas nas vodi do toga da prepoznamo važnost ovog trenutka sada, jer prošlost je prošla, tu ne možemo ništa, budućnost tek dolazi, tu također ne možemo ništa. Jedini trenutak koji imamo to je ovaj sada. I u ovom sada trenutku, danas, mi možemo doći Isusu i možemo doživjeti ove njegove riječi, a to je možemo doživjeti godinu milosti Gospodnje.